pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Marije, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam nešto više govoriti o jednim nakupinama koje veliki broj osoba imaju na očima, očnim kapama ili očnim vjeđama koji izgledaju kao sitne, male, žučnaste, masne tvorevine. Želim pričati o njima jer jedan od mojih pacijenata me pitao koliko je to zapravo opasno i želim vam u današnjoj temi malo pobliže upoznati što se to zapravo događa. Kada dotična osoba ima nešto što se naziva ksantelazma, to je stručan naziv za žučkaste tvorevine na očnoj vježi. Riječ je o naslagama masti i kolesterola koji se nakupljaju u području očnih vjeđa. Stanje nije ozbiljno dok ne uzrokuje bol, te se uklanja samo iz estetskih razloga. Dakle, generalno to su nakupine masti i lipida koje dolaze ponajprije radi prekomjerne razine kolesterola u vašem organizmu i na kraju će vam emisija reći par preporuka prirodnog tipa koji će moći pomoći ovu situaciju da se na prirodan način naravno smiri. I dakle, ova vrsta situacije u najvećem broju slučajeva ne predstavlja veliki medicinski problem. Međutim, ukoliko ovakve vrste tvorevina ili nakupina počnu rasti i počnu se stvarati na više mjesta u vašem oku, mogu doći do određenih vrsta potencijalnih problema. Ono što se zapravo događa, ksantelazma je dobroćudna tvorba koja nastaje zbog lokalnog taloženja lipoproteina u unutrašnjem sloju kože koji se naziva dermis. Obično je smještena u koži medijalnog kuta i donje vježbe u obliku žučkasto-bijelih oštro ograničenih plakova koji se pojavljaju i narušavaju estetski izgled vašega lica. Međutim, kada vi imate ovakve vrste nakupina, u određenim vrstama situacija morate izuzetno biti oprezni jer može biti potencijalan puno gori problem zašto vi imate prekomjernu količinu kolesterola ili ajmo tako reći nakupina tih lipoproteina u vjeđama ili vašim očima. I onda tu prije svega razmišljamo o nečemu što se naziva dijabetes, ali isto tako ukoliko imate bolesti bubrega i bolesti jetre. Jer posljedica loše funkcije jetre i bubrega može se prekomjerno taložiti, nakupljena je zapravo velika količina kolesterola u vašem organizmu. Izuzetno loša prehrana, bogata nezdravim masnoćama, može potencirati veliku količinu kolesterola u vašem organizmu koji se kasnije manifestira na samim vjeđama. Isto tako, određeni broj osoba ima nešto što se naziva genetska predispozicija. Kada govorimo o genetskoj predispoziciji, nedostatak obiteljske lipoprotein lipaze, enzima koji razgrađuje lipide, je obiteljska hipertrigliceridemija. Genetsko stanje zbog kojeg ljudi imaju veće količine triglicerida u krvi i genetsko stanje zbog kojeg ljudi imaju veliku količinu lipida u samoj krvi. Određeni broj osoba ima redovno konzumiranje prekomjerne količine alkohola, prekomjerne količine cigareta, sve to može potencirati da određene osobe imaju nakupljene te sitne količine lipida ili kolesterola u očnim vjeđama. Rekao sam, vi ne smijete dopustiti da se to prekomjerno raširi. Imate određeni vrsta perspektiva koje mogu vama pomoći. Jedan od mojih osobnih preporuka će biti, ukoliko imate povećani kolesterol u vašem organizmu, redovito koristiti jedan dodatak prehrani koji se naziva koenzim Q10, koji je izvanredan za funkcioniranje srca i krvnih žila i sprječavanje nastanka visokog kolesterola, onoga lošega tipa u vašem tijelu. Isto tako redovito koristite vitamin C od 500 do 1000 mg dnevno, redovito koristite nešto što se naziva zeleni čaj, češnjak, džumbir, kajenski papar i nešto što se nazivaju reishi gljive. Ovo su jedni od onih super jednostavnih načina kako ćete poboljšati funkcioniranje kolesterola u vašem tijelu. Ukoliko se vaš kolesterol stabilizira, imat ćete puno manju šansu nastanki tih nakupina na očnim vježbama. Ukoliko su one značajnijeg tipa i sve više rastu, vi to morate posjetiti vašega liječnika. Imate mogućnost uklanjanja samih nakupina kirurškim putem, međutim uvijek razmišljate da pojačate vaše zdravlje, a da se do takvih situacija uopće ne događa. Međutim, ukoliko je problemi sa bubrezima, sa jetrom i dijabetesom, i sami znate, prvo moramo to rješavati da se onda riješi i ova dotična situacija. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa potpuno besplatno da se pretplatite na moj kanal. Kliknite na ikonu zvona i kao i uvijek svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas je radi na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.
Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas koji me pratite iz cijeloga svijeta. Ukoliko želite moje osobno liječenje svih vaših bolesti i oboljenja, ukoliko želite moje osobne konzultacije putem telefona na engleskom jeziku, mi itekako to možemo napraviti. Dakle, svi vi koji pričate engleski jezik, koji razumijete engleski jezik, ja ću se osobno, drage volje, dati vama najbolje savjete na engleskom jeziku. Sve što vi trebate je nazvati ordinaciju na ove brojeve telefona iz Hrvatske ili nazovite ordinaciju na ove brojeve telefona u inozemstvu. Ja osobno kada radim konzultacije putem telefona, dakle mi to možemo napraviti putem društvenih mreža, putem Vibera, Whatsappa ili sličnih takve medija, ili na kraju krajeva možete doći ovdje kod mene u ordinaciju i ja ću vas, drage vole, liječiti i savjetovati, naravno na engleskom jeziku.